Općina Medulin nastavlja s kontinuiranim ulaganjem u infrastrukturu za svoje najmlađe mještane. I to uz pomoć prijave projekata na natječaje iz nacionalnih i europskih fondova. O čemu je riječ, doznajte u prilogu. Tako je u općinskoj vijećnici u Medulinu potpisan ugovor o sufinanciranju za uređenje dječjeg vrtića Premantura, koji su općina Medulin i predškolska ustanova Dječji vrtić Medulin prijavili na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije program ulaganja u zajednicu. Ugovor vrijedan 100.000 kuna potpisali su pomoćnica ministra Katica Mišković i ravnateljica Dječjeg vrtića Medulin Severka Verbanac. Ukupna vrijednost projekta iznosi 314.000 kuna, Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije sufinancira 100.000 kuna. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije svake godine raspisuje natječaj program ulaganja u zajednicu, tako i ove godine raspisala natječaj na koji se mogu javiti škole, vrtići, sakralni objekti, znači sve ono što se ne može nigdje javiti, na taj natječaj se kod nas može javiti, tako i ove godine bilo je zaprimljeno nekakvih 400 zahtjeva, 400 prijava, bilo je osigurano 20 milijuna kuna, od tih 20 milijuna kuna za cijelu Hrvatsku, u Istru je došlo 1.150.000. Naravno da ono što u prvom redu vodimo brigu kod naših ustanova je da se osiguraju najbolji uvjeti za boravak djece i rad odgojitelja u tim ustanovama. I samim tim ovaj projekt doprinosi zapravo kvaliteti boravka u objektu u Premanturi, podrazumijeva sanaciju krovišta vrtića i isto tako sanaciju dijela zidova vrtića i podrazumijeva isto tako obnovu jednog dijela kulturnog spomenika, kakav zapravo naš vrtić i jeste. Radovi na uređenju dječjeg vrtića Premantura trebali bi započeti tijekom ljeta, a rok njihova okončanja je do kraja godine. Načelnik općine Medulin Goran Bujić izrazio je zadovoljstvo dobivenim projektom te istaknuo važnost kontinuiranog ulaganja u dječje vrtiće. To je jedan jako hvale vrijedan projekt i zahvaljujem evo pomoćnici ministra gospođi Mišković, to nam je ukazala još jednom povjerenje i dodijelila 100.000 kuna za ovaj projekt. U Medulinu je inače i Crkva Svete Agneze isto tako dobila sredstva u iznosu od 100.000 kuna, obzirom da se intenzivno radi isto tako na uređenju, tako da evo mogu zaista samo pohvaliti suradnju sa ministarstvom. A u idućem projektnom razdoblju općina Medulin planira kandidirati projekt dogradnje osnovne škole Banjole, koja bi postala osmogodišnja uz izgradnju sportske dvorane.